Dobrodošli u naš novi video. Danas ćemo na našem kanalu slušati o maloj gospi. Malo će nam više objasniti o tom blagdanu Moja Gordana. Evo, kao što je rekao Dražen, danas govorimo o blagdanu male gospe ili rođenja blažene djevice Marije. 8. rujna crkva slavi blagdan rođenja blažene djevice Marije, malu gospu, koju je Bog odabrao od svih ljudi na zemlji i povjerio joj čast i zadaću rođenja samoga Boga. Začeta bez istočnog grijeha, Marija je u potpunoj poniznosti vršila Božju volju. Svjesna veličine dara kojim je obdarena, kao i odgovornosti koja joj je povjerena. Rođendanska slavlja okupljaju ljude. Marijino rođenje okuplja crkvu koja ga liturgijski slavi, jer njeno rođenje najavljuje nešto još znatno veće. Isusovo rođenje na Božić. Bulom ine Fabilis, Papa Pio IX, definirao je godine 1854. dogmu bezgrešnog začeća. Izjavljujemo, objavljujemo i potvrđujemo da je nauk koji drži da je blažena djevica Marija u prvom času svoga začeća bila osobitom Božjom milošću i povlasticom zbog predviđenja zasluga Krista Isusa, spasitelja ljudskog roda, od svake ljage istočnog grijeha sačuvana, netaknuta od Boga, objavljen i da ga stoga svi vjernici moraju čvrsto i trajno vjerovati. Predaja i prije konačne definicije dogme slavi onu u kojoj se Božja milost izlila u trenutku njezina začeća. Crkva slavi Marijin rođendan, rođenje one koju je obasjala Božja naklonost, izabravši je za suradnicu i suotkupiteljicu u povijesti spasenja. Njezin cjelokupni život promatran od začeća pa do konca njezina života, usmjeren je prema ispunjenju jedne zadaće, da naime bude majkom gospodinovom, jer se čitavim svojim bićem, svom svojom snagom i svim svojim prilikama svoga života posvetila tom određenju. Radi toga je bila svagda i svuda djevica, uvijek i svuda radi svog božanskog bogomaterinstva. Ono je bilo posebna milost njezina života. Značenje njezinog pristanka, izrečenog da, u poslušnoj vjeri daje joj prvenstvo i blaženstvo među ljudima. Marija je od Boga izabrana, već u njezinom rodoslovlju vidi se navještaj pravog zvijezdanog sjaja. Ona je kraljevskog roda od sjemena Abrahamova i od slavnog roda Davidova. Marija je ona jedina koja dolazi od Božje strane obećana starozavjetnim ocima, u više navrata označena tajnovitim čudesima i predkazana proročkim iskazima. Marija je žena jaka, koju je tražio Salomon kad je govorio: "Tko će naći ženu jaku? Ona je grm koji gori, a ne izgara." Nova Eva, žena odjevena suncem. O Mariji govore vjekovi, pišu sveci. Možda su najljepše riječi o Majci Božjoj izišle iz pera svetoga Bernarda iz Clairvaux-a. On na poseban način časti Mariju, pišući o njoj, istovremeno smatrajući nedostojnima sve jezike i ljudske i anđeoske, i njihove govore o njoj, govoriti o neizrecivom tajstvu
čini se neprikladno, govori svetac jer svije časte, svije slave i kako treba primaju. Iako se trse o njoj govoriti, ipak što god se uzmoklo reći o neizrecivom, manje je dopadno, manje se sviđa i manje je prihvatljivo, kako ne bi bilo neprikladno što god o neshvatljivoj slavi ljudska pamet može shvatiti. Evo, dragi moji, ukratko, to bi bilo to o blagdanu Male Gospe. U narednim videima čućete dalje, jer kroz 9. mjesec ima još blagdana Marijinih i ostali blagdana koji će, odnosno ostali blagdana koje ćete čuti u narednim videima. Tako je. Eto, mi nastavljamo sa našim dragim videima. Zapratite nas na našem kanalu. Naši novi videi opet stižu, mi smo u novoj sezoni, u jesenskoj, evo za nekoliko dana nam dolazi i jesen. Ima se puno katoličkih videa i da, planira se odlazak na izlet u naše popularno svetište. Naše nacionalno svetište. Koje se nalazi u Hrvatskoj za sada. A to je Marija Bistrica. O tom ćete imati više uskoro informacija na našem Instagram profilu. Znači, boravak, odlazak sa našim autoprijevoznikom i to je to. A mi se vidimo u idućem videu. Video, tako.